Od odlaska Julije Srgote krajem kolovoza prošle godine područni ured Dubrovnik Hrvatskog zavoda za zapošljavanje imao je vršiteljicu dužnosti predstojnice koja je po okončanju natječaja raspisanog u prosincu konačno imenovana na to mjesto. Prvenstveno htjela bih se zahvaliti na ukazanom povjerenju koje ću nastojati opravdati. Riječ je o dugogodišnjoj zaposlenici Zavoda za zapošljavanje, nekadašnjoj rukovoditeljici Odjela za profesionalno usmjeravanje i obrazovanje. Za naša kamera kaže kako joj je kao predstojnici ureda cilj nastaviti raditi u cilju pružanja kvalitetne usluge svim korisnicima, a osim toga utjecati na aktivne mjere zapošljavanja kroz organizaciju edukacija i primjenu mjera. Dakle, mjere aktivne politike zapošljavanja su alat vlade za postizanje određenih pomaka na tržištu rada i intervencije kojima se skupinama za koje smo procijenili da su ranjive na tržištu rada, na primjer starije osobe, osobe bez radnog iskustva, osobe sa invaliditetom i slično, pružaju određeni poticaj za zapošljavanje. Ti razne su mjere, negdje poticaje idu prema poslodavcima, negdje idu prema nezaposlenim osobama, posebno je popularna naša mjera samozapošljavanja. Bliži se turistička sezona, sve veća gužva na policiji, ali i na zavodu kako bi se ishodio što veći broj radnih dozvola. Krile kaže kako već sada ima puno više zahtjeva nego prošle godine, što daje dobre naznake za sezonu. Što se tiče radnih dozvola, najviše zahtjeva ide za radno intenzivna zanimanja, dakle u turizmu i u graditeljstvu. A što se tiče općenito nedostajućih zanimanja na tržištu rada, to su već par godina ista zanimanja, dakle kuhari, konobari, zanimanja u ugostiteljstvu, zanimanja u turizmu, zanimanja u graditeljstvu na svim razinama i zanimanja u trgovini koji također se smatraju sezonski na našem tržištu. Najlakše do zaposlenja na dubrovačkom području dolaze svi oni koji se bave sezonskim zanimanjima, dok je kroničan nedostatak svih zanimanja u zdravstvu, ali i u prosvjeti poput profesora matematike, fizike, kemije i biologije. Takvih je na tržištu rada jako malo i to već dugi niz godina. Inače, Krile je imenovana na mandatu u trajanju od 4 godine.